10 godina nakon što je prvi put nastupila u primoštenskoj Aurori, Seksi Severina vratila se na mjesto zločina. Lijepo preplanula u ležernoj leopard haljenici, sebe je opljenila poglede i muškaraca i žena. Ona jednostavno ima ono nešto. Sviđala vam se njezina glazba, ali ne morate priznati jednu stvar. Severinina energija jako vas lako obuzme. Usprkos još uvijek neoporavljenoj nozi, sebe u Aurori nije stala. Misli li ovog ljeta malo usporiti tempo? Otkriva vam Maja Perica. 10 godina vjernosti nije mala stvar, a upravo toliko traje ljubav između Severine i primoštenskog kluba Aurora, gdje je Seve održala jubilarni 10. koncert. S godinama ništa ne gubi na sjaju, nego da pač, kao i ja. Što starije to bolje. Što starije to bolje. S tom se izjavom potpuno možemo složiti, a čini se da to prepoznaju i mnogi oko nje. Njezin posljednji projekt u nizu bila je suradnja sa slavnim likovnim umjetnikom Dimitrijem Popovićem, kojemu je poziranjem utjelovila Salomu. Kad mi je predložio Salomu, bila sam onako radoznala i polaskana. Iako sam ga stalno na seansama pitala, a Marija Magdalena, ona nikome nije glave sjekla, on neke je možda samo malko bolila glava zato što je Isus nju baš odabrao, ali nije se dao. Bio je uvjeren da sam Saloma. No to ipak nije njihov prvi susret. On mi je poklonio jedan portret prije 2 godine. Iako ja ne volim portrete, ali mislim da nekako me asociraju na smrt i na ljude koji su dali sve najbolje od sebe i čao. I na toj slici sam nekako i sretna i tužna i sjetna i stara i mlada. Međutim, te oči koje on naslikao, moje oči ono, pričaju priče. U slučaju Severine, ovo je ljeto itekako radno. Brojni nastupi i ne druge obveze ostavit će tek nekoliko dana za odmor, ali i za rad na novom albumu. Sad smo zauzeti malo preko ljeta svi, ali bitno je da mislimo o tome i da smo na nekom tragu i pjesama koje mi se sviđaju. A u slobodnim trenucima Seve pokušava pisati pjesme. Iako ih nije puno napisala, sve njezine stvari bile su veliki hit. No pisanje novih stihova sve joj teže ide. Pričala sam s nekim ljudima koji isto su nekad jako, dobro, ja sam tako malo napisala pjesama u životu, ali neki su ih pisali dosta više i vjerojatno stane nekad u nekom momentu taj talent da možeš on odmah iz prve ispaliti neku pjesmu. No sudeći prema reakciji publike, sve nam se nekako čini da s novim pjesmama i ne mora žuriti, jer s ovim postojećim uvijek zapali atmosferu. Baš uvijek.